Iako bi o tajmingu one nesretne odluke gradskog odbora od prije nekoliko dana mogli razgovarati, ono što je uslijedilo nakon toga je nešto što se u SDP-u ne može niti tolerirati, niti oprostiti. Još jedno, ako od koalicijskog partnera tražiš, uvjetuješ da sudjeluje unutar stranačkom obračunavanju i onda ga ucjenjuješ da nećeš glasati za odluku koja je nužna, potrebna za funkcioniranje grada i skupštine u kojoj si dobio mandat da predstavljaš građane, onda ti u mojoj političkoj stranci nemaš mjesta. A nažalost, Viktor Gotovac je napravio upravo to. I zbog toga je predsjedništvo SDP-a donijelo odluku da ga se isključi iz stranke. Ono što je potpuno jasno, i mislim da to proizlazi iz stavova kolegica i kolega iz gradske organizacije, suradnja ide dalje, ali ono što nas sada čeka je sjesti za stol i definirati okvir te suradnje. Jer je očito da ona u ovom obliku ne funkcionira onoliko dobro koliko bi bilo potrebno za grad Zagreb i njegove građane. Dužnost će preuzeti jedan od potpredsjednika stranke, sutra ćemo vas obavijestiti o tome koji je to. Sporazum je raskinut. I kada ga raskineš, onda bez razgovora sa partnerom ne možeš nastaviti dalje. Da, sjećemo za stol, razgovarat ćemo. A prije nego što ti razgovori prođu, ja vam ne mogu govoriti kako će oni završiti. A ko će sad pregovarati, vi ili... Pregovarat će vodstvo gradske organizacije i oni koje je gradska organizacija za to poslala. Međutim, ono što je uvijek u SDP-u funkcioniralo, komunikacija, konzultacija, razgovor. Ako me iz jedne općine ili grada, primjerice u Varaždinskoj županiji, mogu obavijestiti o tome što namjeravaju napraviti, onda je minimum minimuma da to isto napravi iz gradske organizacije. Dobro, hoće li taj sporazum kada bude ispregovaran od strane gradske organizacije prvo vama na odobrenje ili... Razgovori će tek početi, nemojte me pitati što će biti na njihovom kraju. Mislim da se ne bi dogodilo opet ista priča, da znate što... Na to vam ne mogu odgovoriti. Ne mogu sada reći kako će nešto što tek treba početi dovršiti. Zašto odgovor? Ono što nas sad čeka je puno razgovora i objašnjavanja zašto su se neke stvari napravile. Ja sam spreman saslušati apsolutno svaki argument svojih kolegica i kolega iz gradske organizacije. Oni argumenti koji stoje će apsolutno biti prihvaćeni i naići će na plodno tlo. Pa ja ne bježim od toga da neke stvari nisu bile onakve kakve smo prije godinu i dva mjeseca zamislili. Ja ne bježim od toga da suradnja nije funkcionirala na način kako to želimo, prije svega mi. Tu me partner daleko manje zanima. Zanimaju me članice i članovi SDP-a, gradska organizacija SDP-a, ali najviše od svega, građanke i građani Zagreba. Prema njima leži odgovornost. Da, razgovarat će se. Ali prije nego što me još jednom pitate kako će ti razgovori završiti, odgovor je potpuno jasan. Tek trebaju krenuti. I nemojte me pitati niti što je tko govorio na sjednici predsjedništva, to pogotovo nemam namjeru prenositi. Ne, znači, samo da razjasnimo s obzirom da je većinom glasova bilo i oni koji su bili protiv. Odluka je donijeta većinom glasova. Koliko dugo sada ćete imati VD-a i koja je sad procedura? Hoćete morati opet imati izbore u lokalnoj organizaciji? Izbore ćemo morati imati, koliko će to trajati, nadam se što kraće. Kada izbori budu raspisani, vi znate da o tome obavještavamo javnost, tako ćemo učiniti u ovoj situaciji.